obzirom na prisutnost i tamo isteka mandata? Nikakav to problem. Glavna europska odvjetnica Laura Kovesi imala je neke dosta osobne poruke u intervju koje je dala za jednu televiziju. Između ostalo, govoreći o slučaju Biološkog fakulteta i o nadležnosti, rekla je da je to film koji je već gledala i da prema svemu što vidi u tom slučaju se stvara dimna zavjesa kako bi se skrenulo pozornost sa pravog pitanja, to je je li i tko tu ukrao novac. Sve to na neki način nazvala je pritiskom na pravosuđe. Pa sad, da li vi radite pritisak na pravosuđe ako imamo državno odvjetništvo i USKOK koji šute, ne pokreću to pitanje, a zapravo jedina sumnja u nadležnost dolazi sa pozicije izvršne vlasti? Pa dobro, ja nisam gledao taj intervju, dobio sam kratki rezime toga intervjua koji je bio, kako sam shvatio, na vašoj televiziji jučer. Tu je stvar što se nas tiče identična kao i bio. Dakle, prvo, nema nikakvog pritiska, ne znam uopće odakle ta teza i to tako može doživjeti. Najvažnije je da se svako drži svojih nadležnosti. Ja ću još jedan put ponoviti za hrvatsku javnost, a koliko vidim iz ovog pisanog rezimea, shvatio sam da je ona pohvalila suradnju sa Hrvatskom, da je Hrvatska bila jedna od 17 zemalja koji su bili među prvima, koji su inicirale opće ustrojavanje instituta, koji prije nije bilo, to je Europski javni tužitelj. Ja sam osobno podržavao kao zastupnik u Europskom parlamentu puno godina prije nego što se postao ovo gdje sam danas. Da smo, što se nas tiče, uvjereni da je potrebna veća kontrola trošenja sredstava iz zajedničkog europskog proračuna i da smo nevezano europskom proračunu najzainteresiraniji za zakonito trošenje sredstava za koje smo se izborili kao vlada. Dakle, sasvim je što se nas tiče sve jedno da li zakonito korištenje europskih sredstava ili državnog proračuna štite oni koji su sukladno zakonu za to nadležni. To su pravosudna tijela. Jednako smo zainteresirani jer je to sve novac poreznih obveznika. Što se tiče ovoga konkretnog slučaja, nisam gledao intervju, ali oni koji su gledali su rekli da je formulacija bila geodetskim fakultetom. Dopustite mi da malo raščlanim tu tezu. I to sam govorio više puta i nije dobro da spajamo sve u jednu košaru. Problemi koji su nastali u pogledu trošenja sredstava koji zaista jesu iz europskog proračuna, gdje nema nikakvih dilema i dvojbi, mi to tvrdimo, ja sam to puno puta rekao, vezano za geodetski fakultet, su vezani za jedan projekt u okviru operativnog programa konkurentnosti kohezija koji nikakve veze nema sa postpotresnom obnovom. I tamo je očito došlo do nekih nepravilnosti, europski delegirani tužitelji imaju svu nadležnost, ja im želim svu sreću, uspjeh, imaju svu moguću podršku, analitiku, da razriješe dileme ako je tamo bilo nezakonito trošenje. Dakle, EPO, geodetski fakultet, da, u segmentu gdje su sigurno i nepobitno utvrđene situacije i slijed korištenja sredstava iz europskog proračuna. Za javnost treba podsjetiti da Ured europskog javnog tužitelja postoji da bi štitio financijski interes Europske unije. Financijski interes Europske unije se štiti tako da se štiti novac iz zajedničkog europskog proračuna, koji recimo ja glasam na Europskom vijeću ili glasaju zastupnici u Europskom parlamentu. Kada je riječ o ovom slučaju 3D snimanja, mislim da je o tome nešto govorila i ministrica Obuljen, mi smo kao odgovorna vlada i najzainteresiraniji da znamo fakte, više puta tražili očitovanja i Ministarstva financija, i Državne riznice, i Ministarstva kulture, i Ministarstva graditeljstva, i Središnje agencije za financiranje i ugovaranje i pogledali u konačnici rezime službenog izvješća o trošenju europskih sredstava iz Fonda solidarnosti vezano za taj projekt. I ovdje je jednako tako nepobitno utvrđeno da niti jedan cent iz zajedničkog europskog proračuna nije potrošen niti isplaćen za projekt pridestina. Što to govori? Govori da je riječ o novcu iz proračuna Republike Hrvatske. Ako je nešto novac Republike Hrvatske, onda nadležno za to ima naše državno odvjetništvo, odnosno USKOK, i oni su ti koji vi trebate pitati, ne mene. Pitali smo što su, ne znam, ja nisam vidio nikako nikoga što vam je od toga. Koga ste pitali, kako, ja nisam vidio. Oni su ti
koji bi trebali poduzimati odgovarajuće radnje, pokrenuti izvide ili što već hoće, da vide što je tu problem. I to je sve. Što se tiče ostalih, to vi pitajte njih malo detalje. Zato kažem, jedini zapravo koji govori o sukobu nadležnosti ste vi iz pozicije izvršne, izvršne vlasti. Je li to pritisak? Ako DORH šuti, vi govorite o tome, ako se dobro sjećam, od kraja prošle godine. Pa gledajte, DORH nema baš neki veliki track record, da to tako kažem, ili seriju postignuća u javnoj komunikaciji. A zašto ste to vi... Samo sekundu, samo dopustite da imamo vremena pa ćemo to sve rastumačiti. Ja sam to nekoliko puta rekao u svakom godišnjem izvješću na koje je DORH-a o svom radu, na koje je vlada davala mišljenje, ključna naša sugestija, primjedba, kritika, zamjerka je da moraju više jasno i javno komunicirati to ono što rade. Ako sva nadležna tijela, a vodite računa da je Fond solidarnosti, postpotresna obnova, jedan kompleksan posao, mi smo u povijesnu obnovu, ja sam danas gledao, bilo je to zanimljivo, mi smo otvorili savjet za obnovu od potresa medijima. Niko nije došao. Niko nije bio u dvorani. Nitko, niti jedan. Poslali ste tri kamermana, svi skupa koliko vas ima, što znači da ste svjesni da obnova u tako visokoj dinamičnoj fazi realizacije i svi očito shvaćaju koliko to da se radi, bilo da riječ o privatnim kućama, konstrukcijskoj obnovi, javnoj obnovi zgrada, fakulteta, škola, bolnica, infrastrukture, da proces napreduje. Očito to više sad nikog detaljno ne zanima. Ono o čemu je ovdje riječ, što se nas tiče, pozicija ostaje identična, nikakva pritisak. Dapače, piše ovom rezimeu koji sam čitao, gdje je rekla gospođa europska tužiteljica da bi to trebalo biti daleko od medija. Ja se slažem. Ja se apsolutno slažem. Što uključuje nju. Vi ste ti koji o tome govorite, jel tako? Ne, mi smo ti koji smo ovdje da prezentiramo stav hrvatske vlade i hrvatske države, koja nije neka neozbiljna ili ne znam kakva tvorevina, nego netko koji ima službe, ljude, oni koji se trude. Još jedan put ću ponoviti. Najsmiješniji su mi ovi iz opozicije koji se odmah nadovezuju na gospođu Kovesi. Dakle, ja ću još jednom ponoviti. Da je bilo do Možemo, da je bilo do SDP-a, ne bi se obnovio jedan prozor u osnovnoj školi. A budući da je bilo do vlade koju predvodim ja i Hrvatska demokratska zajednica, onda nije problem u Zagrebu obnavljati osnovne škole, srednje škole, fakultete, bolnice, crkve, javne zgrade, ceste, vodno-komunalnu infrastrukturu, energetsku infrastrukturu, diljem Banovine imati obnovu bez presedana. Evo, mi smo sada čuli od gospodina Bačića da kreće obnova više stanovnih, odnosno izgradnja više stanovnih zgrada, njih čak 36 stambenih jedinica, od čega 20 više stambenih zgrada u Sisku. Ko se izborio za te novce? Kako su oni došli? Se sjećam, ovi su se... Ne, nije to argument. Argument je sljedeći. Dakle, sad bi bilo fair da vi kažete, oni koji su se vezivali pred sabom i sugerirali, nije smiješno, sugerirali vladu. Pa ne može se oporba izboriti za novce iz Fonda solidarnosti. Gospođo, ali oporba ako nešto zna, onda bi rekla možemo li vam kako pomoć da vaš zahtjev za Fond solidarnosti bude još bolji, a ne tvrdi, ne znate ništa, mi ćemo organizirati donatorsku konferenciju. Ne, nije dobro. Treba reći istinu. Sve što se obnavlja u gradu Zagrebu, sve što se obnavlja na Banovini, sve što se do sada obnovilo, što će se obnoviti, se dogodilo zahvaljujući vladi Hrvatske demokratske zajednice.